Strateški kompas bit će prihvaćen sutra u Briselu, a na prijedlog Republike Hrvatske uvrštena je referenca koja se odnosi na konstitutivne narode u BiH. Na taj način poslana je važna poruka Hrvatima u BiH, Europskoj uniji i cijeloj Bosni i Hercegovini kako ona može dobro funkcionirati ako su svi narodi i ostali u njoj zadovoljni. Ovdje smo ih ekspres i servis uvrstili na prijedlog i inzistiranje Hrvatske. To nije bilo jednostavno, nije bilo lagano. Radili smo na tome jako dugo, radili smo i ovog vikenda, telefoni su radili, brojni kontakti koje smo obavili i na mojoj i na ministrovoj razini i naše stalne predstavnice u Briselu, gospođe Andraš, i uspjeli smo u tome. I to je zapravo važno i to je naš veliki uspjeh i nadamo se da će to doista pomoći i oko promjene izbornog zakona, odnosno nastavak promjene izbornog zakona, jer u Bosni i Hercegovini niti jedan narod nema više ili manje prava, nitko nema vlasništvo na Bosni i Hercegovini, niti jedan narod, nego tri naroda. To je dokument koji je vrlo važan, prije svega za sektor obrane, dakle na buduća politička, strateška podloga za sva naše odluke koje će se donositi u razdoblju bar 5 do 10 godina. Plenković je izrazio žaljenje kako se nije postigao dogovor oko izmjena izbornog zakona na nedavno održanim pregovorima u Sarajevu, apelirajući da se pokuša postići dogovor i da se smanji javna retorika, poput one koju je Bakir Izetbegović poručio u subotu sa zajednice žena SDA. Nama je žao da se nije postigao dogovor ovih dana i danas je na sastanku Vijeća ministara visoki predstavnik Borel pohvalio konstruktivnost hrvatskih pregovarača, dakle tu mislim na gospodina Čovića pa i na gospodina Cvitanovića i ostale koji su sudjelovali. Na Plenkovićevu inicijativu u četvrtak na Europskom vijeću održat će se rasprava o BiH, čemu će strateški kompas i njegovo prihvaćanje biti jako dobra uvertira. Strateški kompas također definira zajedničku stratešku viziju sigurnosti i obrane Europske unije i spominje se razvoj EU-ovog kapaciteta za brzo raspoređivanje do 5000 vojnika. Dokument također naglašava suradnju s NATO-om, čime se želi reći da jačanje europske obrambene politike ne bi trebalo biti u suprotnosti ciljevima NATO-a, nego kompatibilno.